Danas je na općinskom vijeću, znači usvojen nacrt proračuna za 2018. godinu. Nacrt proračuna usvojen je u iznosu od 18 milijuna i 200 tisuća. Zakazana je glavna javna rasprava za 18. prosinac 2017. godine koja će biti u 17 sati u velikoj dvorani općine. Svi građani znači imaju mogućnost uvida u ovaj dokument putem općinske stranice ili putem službe za financije. Također će imati mogućnost da svoje prijedloge dostavi do 20.12. Osim znači nacrta proračuna koji je danas razmatran i usvojen od strane vijećnika, na dnevnom redu bili su izvještaji javnih poduzeća, javnog poduzeća Plava voda, Trebišnjica i javnog poduzeća Stan koji su usvojeni. Također je razmatrana i informacija o radu javnih poduzeća iz 2015. godine. Imali smo informaciju o zimskom održavanju puteva i cesta za 2017. godinu, odnosno za od 15.11.2016. do 15.3.2017. godine i informaciju o mjesecu čistoće, mjesecu travnju uređenja grada Travnika za 2017. godinu. Evo, stoga smatram da ćemo do kraja godine mi ipak imati još jednu sjednicu općinskog vijeća gdje ćemo imati prijedlog proračuna za 2018. godinu.